Trebamo pokazati matematičkom indukcijom da je ovaj izraz 5 puta 2 na 3n minus 2 plus 3 na 3n minus 1 dijeljiv sa 19. Pa hajde krenemo. Za n jednako 1, znači prvi prirodan broj, važi 5 puta 2 na 3 puta 1 minus 2, to je 2 na prvu, plus 3 na 3 puta 1 minus 1, to znači 3 minus 1, 3 na kvadrat, će biti jednako. 5 puta 2 je 10, plus 3 na kvadrat je 9, odnosno 10 plus 9 je jednako 19, čime je dokazan prvi korak, jer 19 je dijeljivo sa 19. Pretpostavimo da važi ovo tvrđenje, odnosno da 19 dijeli ovaj izraz 5 puta 2 na 3m minus 2 plus 3 na 3m minus 1. I sada pređemo na glavni korak matematičke indukcije, odnosno dokažimo za sljedbenik ovog prirodnog broja m, znači kada je n jednako m plus 1, da važi tvrđenje. Mi ćemo m plus 1 uvrstiti, znači u sam izraz, pa će onda to izgledati ovako. 5 puta 2 na 3 što množi m plus 1, znači umjesto n uvrštavamo m plus 1, minus 2, plus 3 na 3 što množi m plus 1, minus 1. I sada ćemo probati da malo transformišemo, znači ovaj izraz sa stepenima, kako bi u stvari unutar novodobijenog izraza mi dobili ovaj početni izraz iz same formulacije zadatka. Kako ćemo to napraviti? Pa primijetimo, znači kada bi ovdje pomnožili trojku sa zagradom, da bi bilo 3m plus 3 minus 2. Nama će trebati, znači, u stvari sljedeće, 5 puta 2 na 3m minus 2, znači to nam treba, jer to imamo i gore, a ostaje nam još 2 na 3 puta 1, odnosno 2 na treću. 2 na treću, znači zapišemo prvo, a zatim dolazi znači ovaj izraz 3m minus 2. Slično napravimo i sa ovim drugim stepenom. Pogledamo znači kako je on formiran, odnosno kako izgleda. Kada pomnožimo trojku sa zagradom, bit će 3m plus 3 minus 1. Pošto nama treba 3n minus 1, znači ovo plus 3 ćemo posebno da izdvojimo, to znači 3 na treću puta. I još nam ostaje 3 na 3m minus 1. Šta bi to dalje bilo? 2 na treću je 8, znači 5 puta 8, puta ovaj stepen, 3m minus 2, odnosno 2 na 3m minus 2, plus 3 na treću će biti 27, puta 3 na 3m minus 1. E sada, pošto mi ovdje imamo 5 puta 8, odnosno ova osmica je viška, tako kada pogledamo znači ovaj prvi sabirak, onda ćemo da izvučemo tu osmicu kao zajednički, međutim ne možemo osmicu da izvučemo iz ovoga drugog sabirka. Pa ćemo onda ovaj drugi sabirak, znači da razvojimo na dva posebna sabirka i to tako da ovih 27 razvojimo. Znači prvi dio će nam biti osmica, a drugi će nam biti dio, znači 27 minus 8, to znači 19. I šta bi onda to dalje bilo? Pa to bi dalje bilo sljedeće. Znači, ako bi osmicu izvukli kao zajednički, onda bi nam ostao od prvoga 5 puta 2 na 3m minus 2. Zatim, ovaj sabirak razbijamo na dva nova sabirka. Znači, prvi bi bio 8 puta 3
na m minus 1. To znači, ako izvučemo tu osmicu, ostaje 3 na 3m minus 1. Zatvaramo zagradu. A ovaj treći sabirak će biti plus 19 puta 3 na 3m minus 1. I sada u stvari smo mi završili zadatak. Kako? Tako što zaključujemo da je ovo djeljivo, znači djeljivo, po pretpostavci, to znači po ovom drugom koraku, znači po pretpostavci. A ovaj ovdje sabirak je djeljiv, znači zbog ovog faktora 19. Znači ovdje imamo djeljiv sa 19, je li tako? Naravno 19 sa 19. A kako su oba sabirka djeljivi sa 19, onda je i zbir djeljiv sveukupno sa 19 i time smo matematičkom indukcijom pokazali djeljivost izraza sa 19.